Dobar dan, Antonela. Iza tebe je sad, kad gledamo, jedna vrlo uspješna godina. No prije nego što se osvrnemo na to što se sve događalo kroz godinu, otkri nam za početak odakle ljubav prema pjevanju. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ljubav je zapravo od samog početka. Mogli bi reći od 4. godine života sam već bila stavljena na pozornicu da pjevam. Već sam bila primijećena kao talentirana djevojčica i onda su me iz jednog glazbenog vrtića već usmjeravali u glazbenu školu. Čak su me onda zvali malim Mozartom. Moji roditelji, prosvjetni djelatnici, su to prepoznali i nastavili su dalje to usmjeravati. Danas kad gledamo, nastupala si i pred papom, ali ove godine obilježavaš 21 godinu od prvog nastupa u Rimu. Da. Kao što sam već rekla, to je cijeloživotni zapravo poziv. To čak nije, ne možemo reći, niti profesija. Osim toga što sam bila odmah lansirana bez prijemnog ispita u glazbene škole, bila sam i solistica Dječjeg zbora Srdelice i tu sam već kao mala djevojčica stjecala iskustva na pozornici u radu sa velikim orkestrima i kao solistica. Nakon toga sam završila za profesora glazbene umjetnosti Akademiju u Splitu, a nakon toga sam otišla u Rim na operno pjevanje gdje sam bila 5 godina, živjela, studirala, učila od najboljih i eto imala priliku imati svoj prvi samostalni koncert 98. godine u organizaciji Hrvatskog veleposlanstva, baš u Rimu, što je nekako meni znakovito bilo da evo u ovoj godini napravim taj jedan veliki presjek od 21 godine. Svi su me pitali zašto 21, zašto nije 20, zašto nije 25. Ja kažem, u čemu je problem 21? Jer obično se kaže kada se neka vježba ponovi 21 put, onda to postane navika. Pa neka onda ovo postane navika sad za svaku godinu, obilježavanje godinu po godinu. Šalim se, ali evo imala sam priliku pjevati pred papom Vojtilom i pred papom Benediktom XVI. Koji je tad dolazio u Zavod Svetog Jeronima kao Ratzinger, kardinal Ratzinger, a i u tom periodu moga Rima sam i ostvarila zapaženu suradnju sa gitaristom Goranom Listešom, nastupajući na Rai televiziji, interpretirajući napoletanske kancone i to pjesmu Io te vorrei sa, nakon čega je nastao cijeli album koji se zove Kancona Napoletana. Evo, to bi mogla reći da je to suradnja koja traja od 99. godine, znači to je punih 20 godina. Znači ono što je zanimljivo, prvo si se pojavila u talijanskim medijima, pa tek onda kasnije u hrvatskim. Da, nekako onako i valjda i po imenu mi je to slijedilo. Antonella Malis. Nekako je bilo, valjda je to bio moj put. Moj put je bio od, znači, svi putovi vode u Rim, a ja iz Rima idem dalje. Evo. Ma neka si se ti nama vratila, ova godina za tebe je bila iznimno uspješna, puno je bilo tu koncerata, nastupa sa filharmonijom, humanitarnih koncerata, novih songova, pa ajmo krenuti redom. Što je zapravo za tebe obilježilo ovu godinu? Pa zaista, sad kad ovako pričamo, kad pričamo taj retro, moram reći strahovito puno novih ljudi, nove suradnje. Recimo, suradnja s jednim Markom Škugorom, kojemu sam bila gošća 2 puta na njegova 2 velika koncerta, gdje smo pjevali, čini mi se u Hrvatskoj, ne znam dalje, i kod pjevača otpjevao Canto della Terra, duet kojeg inače pjeva Andrea Bocelli sa Sarah Brightman. Nakon toga je uslijedila suradnja sa Zagrebačkom filharmonijom, u večeri ciklusa u svom filmu Tončija Huljića. U cijelom tom periodu ja sam imala i svoj koncert, veliki koncert obilježavanja 21 godine svoje umjetničke karijere za koju smo rekli da računam od 98. godine kad sam u Rimu krenula, gdje sam napravila cijeli jedan presjek tog repertoara u kojem sam se okušala. Znači i fado, i kancona napoletana, i opereta, i muzikli. Tako da je sve to skupa u cijelom tom vremenu sam surađivala i uvijek se odazivala na akcije za potrebite. Puno humanitarnih koncerata za razne udruge, za razne prilike, osluškivala javnost, pokušavala zapravo shvatiti što je to što ljudima ta glazba znači. I nekako u cijelom tom presjeku, ovo ljeto sam gostovala i u inozemstvu, imala predivan koncert i na kraju ljeta u Starome gradu na otoku Hvaru, u obilježavanjima
kojima dani vale, gdje dolazi zapravo cijeli svijet, puno stranaca. Uvijek je taj nekakav moj kontakt sa stranim zemljama, uvijek je prisutan. To kažem, iz Rima sam otišla van, uvijek imam te kozmopolitske kontakte i onda se stvarala jedna ideja, zapravo za kraj godine sam mislila u redu, napravila sam koncert u Zagrebu, koncert, puno pjevam i po obali, znači ljeti ponajviše, po kontinentu više zimi i naravno u susjednim zemljama regije i u inozemstvu. Nekakav koncert da se dogodi kao kruna. I onda mi je došla ponuda zapravo od Hrvatskog glazbenog zavoda, od predsjednice, da bi ona voljela da ja napravim jedan koncert, opet obilježavanja kao 21 godine karijere, ali u Hrvatskom glazbenom zavodu. I onda kako smo gledali datume, datum je bio prilično visok pri kraj godine i ispao je jedini slobodni termin 28.11. I ja sam rekla u redu, napravit ćemo koncert, ali još nisam znala ni kako će se koncert zvati, ni koncepciju. Međutim, sam koncert sam po sebi je meni, bila mi je nekakav upitnik mi je bio u zraku, jer ja sam htjela nešto još od cijele te godine, od svih tih humanitarnih organizacija, svih tih raznih potrebitih udruga, osluškivanja, od udruge Samo za nju, Sve za nju, da ne nabrajam, Nismo same i tako dalje. Sjetila sam se da sam u 5. mjesecu, isto tako na jednom koncertu, upoznala zbor laringektomiranih osoba koji pjevaju bez glasnica, što je meni bilo fascinantno, meni kao pjevačici. Onda sam se u tom trenutku sjetila, Bože, kako bi moj život izgledao, a da nemam glasa. Jer sve što sam vam sad ovdje ispričala, to je sve zahvaljujući tome mom pozivu, što jesam. I meni klikne, navečer je bilo skoro 10:30, ja kažem ja ću taj koncert posvetiti njima. I tako je došao taj koncert koji smo imali evo u Hrvatskom glazbenom zavodu, jako sam ponosna i sretna zbog svih ljudi koji su bili uključeni. To je bio jedan veliki lanac ljudi gdje sam ja mogla, možda bila samo jedan kao frontman ispred svih, gdje su svi ljudi radosni bili u tome i gdje mi nastavljamo dalje. Mi nastavljamo dalje sa tim koncertom Glasom od srca. Čak kada bi ga uspoređivala sa svojim dosadašnjim iskustvom, mi ima jednu posebnu, skoro pa i veću dimenziju nego iskustvenu prije nekoliko godina kada sam surađivala s Moskovskim državnim simfonijskim orkestrom i bila prvi stranac, gost koji je s njima obišao velike svjetske prestižne dvorane poput Grosse Festspielhausa u Salzburgu, Beč, Budimpešta, Moskva, Soči, bila sam prvi stranac koji je tamo nastupao. Tako da ovaj, nazovimo, projekt koji nastavlja dalje kroz moj životni poziv, neću reći karijeru, mi daje vjetar u leđa za sve dalje. Prije nekoliko dana snimila si upravo krajem godine prikladnu jednu božićnu pjesmu, pa o kakvoj pjesmi riječ? Da, pjesma se zove Božić je tu i ta je pjesma, snimanje, mi kažemo, uletilo u zadnjih 5 minuta između svih ovih događanja gdje sam pjevala. Tekst za tu pjesmu je napisala moja draga prijateljica Vesna Bujnović-Grubić, a glazbu je aranžman Aleksandar Valenčić. Inače, on je samozatajan i skroman, ali ja ga volim uvijek istaknuti. To je čovjek koji je 5 puta sebe predstavljao na Eurosongovima, ne samo za Hrvatsku, nego znači i za Švedsku, i za Španjolsku, i za Portugal, i za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, i sama pjesma po sebi ima malo taj jedan eurovizijski štih, pa nikad se ne zna. Hvala ti puno na razgovoru. Sve najbolje svim gledateljima za ove božićne blagdane i neka ova sljedeća 2020. godina bude svima u jednom velikom obilju radosti u svakom pogledu. Hvala. I da bude otprilike uspješna kao i tebi. Ma, naravno Zorana. Hvala i sve najbolje i vama što ste me zvali. Hvala i tebi. Kad bi Božić bio stalni gost,